Zdravo svima, u današnjem klipu ćemo pokazati naše nove nagljivo što smo dobili ovdje kod nas u shop. To je SS14, možete ih naći u tri boje, one su ovako čelične. Imaju fabrički dole difuzor, jako su dobre. Amirs 600, također su čelične, jako lep dizajn, imaju također fabrički difuzor. Novi dizajn od Amian, Amy Wookie, onda ovako kombinacije metala, drveta, ovako stakla. Novi dizajn od Amia, jako lepo izgleda. Tu je također Little Stick, također je čelična, ima dole fabrički difuzor, jako lep dizajn, imamo također u tri boje. I tu je Amirs 500. Amirs 500 također ima fabrički dole difuzor, čelična je, jako lep dizajn. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, svratite kod nas u shop i pogledajte neki od naših novih modela što ste stigli. Hvala puno.